Ajde, Ivane Brlić-Mažuranić, Marije Jurić-Zagorke, danas ćemo govoriti o životu jedne manje poznate žene. Njeno ime je Zdenka Lehner i ona je prva etnologinja na području Slavonije, Baranje i Srijema. Zdenka Lehner rođena je 5. kolovoza 1918. u Osijeku, a 1938. je završila realnu žensku gimnaziju u Zagrebu. Iako je prvo studirala pravo, 1953. je diplomirala antropogeografsku grupu predmeta na PMF-u u Zagrebu, te je tijekom Drugog svjetskog rata radila kao poštanska službenica. Od 1951. radi u Muzeju Slavonije u Osijeku, te 1952. osniva etnografski odjel, tada jedini u sjeveroistočnoj Hrvatskoj. U novoosnovanom odjelu sustavno prikuplja građu i stvara fundus te savjetuje ostale muzealce Slavonije i Srijema u pripremi postava njihovih muzeja. Od 1965. do 1977. radi kao voditeljica odjela odsjeka nošnji Slavonije, Baranje i Srijema u Etnografskom muzeju u Zagrebu. Sudjeluje i u organizaciji folklornih manifestacija Đakovački vezovi, Vinkovačke jeseni, Mladost i ljepota Slavonije. Ona je svoj život posvetila etnologiji. Rad Zdenke Lehner ostavio je iza sebe neizbrisiv trag koji je postao sastavni dio hrvatske kulturne baštine i tradicije. Nadam se da ste naučili nešto o životu ove gospođe. Ne skrivajte svoje talente i budite jaki kao Zdenka.